Ovo je švedski Gripen, 45 milijuna eura vrijedan zrakoplov. Kako bi ga prodali Hrvatskoj, Šveđani su u Split poslali njegova pilota, Roberta Krznarića, Hrvata podrijetlom iz Like. U Gripenu imam otprilike 800 sati i jako je tehnički razvijan. Kao pilot je jako lako letiti ovaj avion. I ima dobre priskaznike, ima dobre sustave i možemo jako dobro sa ovim avionom surađivati sa druge zemlje i sa drugim avionom. Na susjednom štandu prodaje se Eurofighter Typhoon. Bez naoružanja vrijedi gotovo 70 milijuna eura. Stvorile su ga Njemačka, Italija, Španjolska i Velika Britanija. Na europskom nebu ih je 360. Mogu se kupiti uz razne pogodnosti, a zemljama koji ih odaberu nudi se i servisna mreža. EADS upravo nudi tu podršku na lokalnom nivou i u paketu su dakako uključeni i direktne investicije u Eurofighter program i indirektne otvaranjem radnih mjesta u različitim industrijama koje bi Hrvatskoj bile od nacionalnog interesa. Hrvatska je pritisnuta rokovima, do kraja godine mora donijeti odluku hoće li imati vlastite zračne snage ili NATO-ve i koji tip zrakoplova. To su stručne odluke. Ja kao vrhovni zapovjednik imam političku ulogu naravno, ali stručnu ulogu će iznjedriti naravno struka, dakle načelnik stožera, Ministarstvo obrane, a gospođa premijerka i ja kao čelnici Vijeća za obranu ćemo na temelju toga donijeti političke odluke. A odluka će naravno ovisiti o novcu koji Hrvatska nema, ali više nema ni kvalitetnih vojnih zrakoplova. MIG-ovima isječe rok trajanja. Milijarde su u igri, treba nam najmanje jedna eskadrila.